Dobrodošli nazad, dragi gledatelji. Danas ćemo istražiti 5 uobičajenih predmeta koji mogu donijeti negativnu energiju u vaš dom i kako ih možete prepoznati. Pozdrav svima i dobrodošli u novi video na našem kanalu. Danas ćemo razgovarati o 5 stvari koje mogu unijeti lošu energiju u vaš dom. Često se ne osjećamo dobro ili nam je teško pronaći mir u svojim prostorijama, a možda nismo ni svjesni da neki predmeti mogu biti uzrok tome. Prvo ćemo istražiti kako prepoznati te predmete, a zatim ćemo vam dati savjete kako ih ukloniti i ponovno uspostaviti pozitivnu energiju u vašem domu. Prva stvar koju treba uzeti u obzir je raspored namještaja. Često se dogodi da loše postavljen namještaj može stvarati blokade ili smanjiti protok energije u prostoriji. Raspored namještaja ima dubok utjecaj na naš doživljaj prostora i naše emocionalno stanje. Kada namještaj nije pravilno postavljen, može doći do stvaranja fizičkih barijera koje ometaju protok energije kroz prostoriju. To može uzrokovati osjećaj zagušenja ili stagnacije, što može negativno utjecati na naše raspoloženje i dobrobit. Naprimjer, postavljanje namještaja na način koji blokira prolaz ili stvara skučen prostor može stvoriti osjećaj nelagode i ograničenja. Također, postavljanje namještaja na način koji nije skladan s prirodnom cirkulacijom prostorije može ometati protok energije i stvarati osjećaj disbalansa ili neravnoteže. Kada planiramo raspored namještaja, važno je uzeti u obzir ne samo praktičnost i funkcionalnost, već i energetsku ravnotežu prostora. To može uključivati postavljanje namještaja na način koji omogućuje slobodan protok energije kroz prostoriju, kao i stvaranje otvorenih i prozračnih prostora koji potiču osjećaj prostranosti i slobode. Osim toga, važno je također obratiti pažnju na to kako namještaj utječe na naše emocionalno stanje. Postavljanje namještaja na način koji potiče osjećaj udobnosti, sigurnosti i povezanosti može stvoriti pozitivnu atmosferu u prostoriji i poboljšati naše raspoloženje. Kroz pažljivo planiranje i osvještavanje rasporeda namještaja možemo stvoriti prostor koji podržava našu dobrobit i doprinosi našem osjećaju harmonije i blagostanja. Stoga, obratite pažnju na raspored namještaja u svom domu i osigurajte da podržava pozitivnu energiju i emocionalnu ravnotežu. Druga stvar su predmeti koji su povezani s lošim sjećanjima ili negativnim emocijama. Ti predmeti mogu zadržavati lošu energiju i utjecati na naše raspoloženje na dubok i suptilan način. Svaki predmet u našem domu nosi sa sobom svoju priču i energiju. Predmeti koji su povezani s negativnim iskustvima ili emocijama, poput ružnih svađa, gubitka ili razočaranja, mogu emitirati lošu vibraciju koja se zadržava u prostoru. To može stvarati osjećaj nelagode ili napetosti te ometati našu sposobnost da se osjećamo slobodno i opušteno u vlastitom domu. Ovi predmeti mogu biti bilo što od fotografija i suvenira do namještaja ili odjeće. Možda ste zadržali neki predmet iz prošlosti misleći da će vam pružiti osjećaj sigurnosti ili povezanosti, ali ako taj predmet nosi sa sobom negativna sjećanja ili emocionalno opterećenje, može vam zapravo uzrokovati više štete nego koristi. Važno je osvijestiti prisutnost ovih predmeta u našem domu i prepoznati kako nas utječu. Ponekad je oslobađanje od tih predmeta težak korak, ali može donijeti osjećaj oslobođenja i olakšanja. Kada se oslobodimo tereta loših sjećanja i negativnih emocija, oslobađamo prostor za pozitivnu energiju i novi početak. Prepoznavanje i oslobađanje od predmeta povezanih s lošim sjećanjima može biti oslobađajući i osnažujući proces koji nam omogućava da se osjećamo slobodnije i sretnije u našem domu. Dakle, budite hrabri i otvorite se za oslobađanje od tereta prošlosti kako biste stvorili prostor za pozitivnu energiju i blagostanje u vašem domu. Treće, važno je obratiti pažnju na boje u vašem domu. Određene boje mogu imati snažan utjecaj na naše emocije i energiju. Boje su nevjerojatno moćan alat za stvaranje atmosfere u prostoru i mogu imati dubok utjecaj na naše raspoloženje i dobrobit. Naprimjer, topla i svijetla boja poput žute može unijeti osjećaj radosti, optimizma i sreće u prostoriju, dok hladne boje poput plave mogu stvoriti osjećaj mira, smirenosti i refleksije. Crvena boja može potaknuti energiju i strast, dok zelena boja može donijeti osjećaj prirode, ravnoteže i obnove.
Važno je odabrati boje koje odgovaraju funkciji prostorije i osobnim preferencijama. Naprimjer, spavaća soba bi trebala imati umirujuće boje poput plave ili zelene kako bi se potaknulo opuštanje i miran san, dok bi radna soba ili prostor za vježbanje mogao imati energične boje poput crvene ili narančaste kako bi se potaknula produktivnost i motivacija. Osim toga, važno je uzeti u obzir i količinu boje u prostoru. Previše intenzivnih boja može uzrokovati osjećaj napetosti ili nelagode, dok nedostatak boje može stvoriti osjećaj praznine ili dosade. Važno je pronaći ravnotežu između različitih boja kako bi se stvorila harmonija i dobrobit u prostoru. Uz pravilno korištenje boja možemo stvoriti prostor koji potiče pozitivne emocije, potiče ravnotežu i harmoniju te podržava našu cjelokupnu dobrobit. Stoga, obratite pažnju na boje u vašem domu i dopustite im da vam pomognu stvoriti prostor koji odražava vaše osjećaje i potrebe. Četvrta stvar koju treba uzeti u obzir su biljke i cvijeće. Iako biljke mogu donijeti svježinu i pozitivnu energiju, neke biljke mogu imati suprotan učinak ako nisu pravilno održavane. Paziti na biljke i cvijeće u našem domu može biti ključno za održavanje pozitivne energije. Biljke ne samo da dodaju estetsku vrijednost našem prostoru, već imaju i sposobnost da pročišćavaju zrak i stvaraju osjećaj svježine i vitalnosti. Međutim, važno je napomenuti da neke biljke mogu imati suprotan učinak ako se ne održavaju pravilno ili ako se ne biraju odgovarajuće vrste za određeni prostor. Kada razmišljamo o biljkama u našem domu, prvo što nam pada na pamet su vjerojatno sobne biljke. Ove biljke su popularne zbog svoje sposobnosti da oplemene prostor i stvore osjećaj prirode unutar kuće. Međutim, važno je odabrati biljke koje odgovaraju uvjetima u našem domu, kao što su osvjetljenje i vlažnost zraka. Biljke koje ne dobivaju dovoljno svjetla ili su izložene prekomjernoj vlagi mogu brzo uvenuti ili čak privući štetočine, što može donijeti negativnu energiju. Osim sobnih biljaka, cvijeće također može imati značajan utjecaj na energiju u našem domu. Cvjetni aranžmani ili vaze s rezanim cvjetovima mogu unijeti svježinu i ljepotu u prostoriju, ali važno je osigurati da se cvijeće redovito mijenja kako bi se izbjeglo truljenje ili stagnacija energije. Stagnacija vode u vazama može privući negativnu energiju i uzrokovati osjećaj stagnacije u domu. Još jedan važan aspekt biljaka u domu je njihova emocionalna povezanost s vlasnicima. Mnogi od nas razvijaju emocionalnu vezu s biljkama koje uzgajamo i brinemo se za njih, što može imati pozitivan utjecaj na naše emocionalno blagostanje. Međutim, ako biljka umire ili propada, to može izazvati osjećaj tuge ili frustracije, što može donijeti negativnu energiju u prostor. Kako bismo osigurali da biljke i cvijeće unose pozitivnu energiju u naš dom, važno je redovito održavati njihovu njegu. To uključuje zalijevanje biljaka prema potrebi, osiguravanje odgovarajućeg osvjetljenja i provjeru biljaka na znakove štetočina ili bolesti. Također je korisno povremeno promijeniti položaj biljaka kako bi se osiguralo ravnomjerno raspodjela energije u prostoru. Uz pravilnu njegu i pažnju, biljke i cvijeće mogu biti moćan alat za stvaranje pozitivne atmosfere u našem domu. Njihova ljepota, svježina i povezanost s prirodom mogu donijeti osjećaj harmonije i blagostanja u naš svakodnevni život. Stoga, ne zaboravite obratiti pažnju na biljke u svom domu i dopustiti im da vas okruže pozitivnom energijom. Konačno, trebamo razgovarati o elektronici u našem domu. Prekomjerna izloženost elektroničkim uređajima može poremetiti našu energiju i san. U današnjem digitalnom dobu, elektronički uređaji su postali neizostavan dio našeg svakodnevnog života. Od pametnih telefona i tableta do televizora i računala, provodimo velik dio vremena koristeći ove uređaje za komunikaciju, zabavu i rad, međutim, važno je biti svjestan utjecaja koji ovi uređaji mogu imati na našu dobrobit, posebno kada je riječ o našoj energiji i spavanju. Elektronički uređaji emitiraju plavo svjetlo koje može poremetiti naš prirodni ciklus spavanja i budnosti. Prekomjerna izloženost plavom svjetlu prije spavanja može smanjiti proizvodnju melatonina, hormona koji regulira naš san, što može rezultirati poteškoćama u zaspanju i lošim kvalitetom sna.
Osim toga, stalna dostupnost elektroničkih uređaja može ometati našu sposobnost opuštanja i odmora, što može dovesti do osjećaja iscrpljenosti i umora. Osim utjecaja na naš san, elektronički uređaji također mogu utjecati na našu energiju i koncentraciju tijekom dana. Prekomjerna upotreba elektroničkih uređaja može dovesti do osjećaja preopterećenosti ili prekomjernog stimuliranja, što može rezultirati smanjenom produktivnošću i poteškoćama u održavanju fokusa i koncentracije. Kako bismo sačuvali našu energiju i podržali zdrav san, važno je postaviti granice za korištenje elektroničkih uređaja u našem domu. To može uključivati praksu izbjegavanja elektroničkih uređaja barem sat vremena prije spavanja, kao i stvaranje prostora u našem domu koji je rezerviran za odmor i opuštanje bez prisutnosti elektroničkih uređaja. Također je korisno prakticirati svjesno korištenje elektroničkih uređaja tijekom dana, praveći pauze za odmor i fizičku aktivnost kako bismo održali ravnotežu i podržali našu energiju. Kroz ove prakse možemo stvoriti prostor u našem domu koji podržava našu dobrobit i omogućava nam da se osjećamo uravnoteženo i osvježeno. Sada kada smo identificirali te potencijalne nositelje loše energije, hajdemo razgovarati o tome kako ih možemo eliminirati i vratiti pozitivnu energiju u naš dom. Prvo, možemo preurediti namještaj kako bi osigurali bolji protok energije. Drugo, oslobodite se predmeta koji su povezani s negativnim emocijama. Treće, razmislite o promjeni boja u vašem domu kako biste stvorili pozitivnu atmosferu. Četvrto, pazite na svoje biljke i redovito ih održavajte. I na kraju, ograničite vrijeme provedeno pred elektroničkim uređajima kako biste smanjili negativan utjecaj na vašu energiju. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan i da ćete primijeniti ove savjete kako biste stvorili harmoniju i pozitivnu energiju u vašem domu. To je sve za ovaj video. Nadam se da ste uživali u otkrivanju tajni koje mogu utjecati na energiju vašeg doma. Ako ste uživali, ne zaboravite ostaviti like, podijeliti video s prijateljima i pretplatiti se na naš kanal kako biste dobili više korisnih savjeta. Vidimo se u sljedećem videu.